sigurno ima, vjerovatno već Isus sve zna već na kodnog konca svijeta šta će se desiti i koji oblik će se desiti. Knjiga se zove Nenadne osobe. Zapravo ove naslov knjige to su riječi Isusove koje su bile upućene 15.2.2014. godine u Šurkovcu u Medvedi. Nakon toga još tri puta neke stvari su se istina dešavale, ja sam po postoja po termine selo Donji Višnjik, neke stvari su se dešavale i neka čuda su povezane sa Bosnom i Hercegovinom, ali neke su se dešavale i u Hrvatskoj. To je vjerovatno odluka da sam Boga, da Bog računa na katolike i Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali Bog računa i na sve one ostale Isus Hrist koji traže njega. Nakon toga, znači, tih riječi koji su malo više od 5 godina prošlo tih riječi kad je Gospodin se pokazao i kad je to rekao, znači ono su tri viđenja pokazao. I nakon toga još tri puta mi je govorio. Tamo gdje se meni zaustavlja i prekida pokazanje, nastavlja se kod Tihomira Deskera. Tihomir Deskera je najmlađi brat u moje supruge. I zatim je zaustavlja se kod Tihomira Deskere, Isus se obraća mojoj 11-godišnjoj kćeri Ani, znači 11 godina mala je, to je bio prije 2 godine, i kad je odgovori, knjiga nije gotova i knjiga nek se objavi nedjelju na Marijinu rođendan. I nakon toga počinje i križ, i Gospodin je dopustio križ, i znao je da će se treći put, kad je Isus govorio, znači 7.3.2015, kad je Isus zadnji put, kad posljednji kad više nisam to gospodin od vas, pitao me je, hoćeš li biti jedan konac u moju haljinu? Taj jedan konac haljina ima pokazano mi haljinu, gdje je globalni popratni jednostavni preklop, prošljeni konac pored onaj, sve znači vičenje, da hoćeš biti jedan konac u mojoj haljini. Znate ko je drugi konac? To ste vi. Gospodin mene nije pitao jedan konac, ali je rekao hoćeš ti biti dva konca. Drugi konci ste Isusove haljine vi. I tog dana ja sam započeo pisati ovu knjigu. To je znači bilo 7.3.2015. godine. I ja sam tada mislio da će biti jedna skriptica, možda 30-40 stranica, maksimum, te veličine. Ali nisam očekio da će Gospodin nastaviti priču, da će Gospodin dalje govoriti i da će se sve ostalo poslije rješavati. I tada sam tražio knjiga bude dovoljno jednostavna, da je svako može pročitati i razumjeti, a dovoljno interesantna za intelektualce i teologe, doktore teologije, da mogu bilo što propitivati. I posvjedočila mi je jedna pravoslavna, ja je zovem teta Ljubica, i ona je meni rekla, znaš mali, moja Željka nikad nije pročitala ni jednu knjigu, a tvoju knjigu nije ispuštala iz ruku dok je nije pročitala. To je o jednostavnosti. Svi koji su knjigu čitali, svi su rekli da je knjiga jednostavna, čitka, da se traži dalje da se čita. Već sama radnja počinje zanimljivo.
knjiga se nastavlja. I poslije Ivana, na toj velikoj promociji koja je bila nedjelju nakon maja, pročitana 4.11.2018, znači prije nekih 7 mjeseci, knjiga je svega 7 mjeseci stara. Između ostalih, čovjek
Iznenada.